Dobro vam večer. U sklopu književnog dijela emisije Art a la carte prikazujemo vam nastavke dokumentarnog serijala Pisci Europe. A večeras je red došao na Tursku. S jednom nogom u Europi, a drugom na Bliskom istoku, Turska predstavlja most među svjetovima zemlja višestrukih korijena i kompleksnog identiteta, predstavljena je kroz vizure triju velikih književnih imena. Nobelovca Orhana Pamuka te književnica Seme Kajgusuz i Elif Šafak. Turska kultura velike i duboke tragove ostavila je i u Hrvatskoj. Kakva je recepcija turske književnosti u nas? Kakve predođbe i stereotipi o Turcima prevladavaju? Kakav je status turkologije u Hrvatskoj? To su neka od pitanja o kojima razgovaramo prije filma. Sa mnom u studiju je Azra Abadžić-Navai, docentica na katedri za turkologiju Filozofskog fakulteta u Zagrebu. Dobro vam večer i dobrodošli. Dobro večer i vama. Pri spomenu na tursku književnost Orhan Pamuk mnogima je prva asocijacija, dakle jedini turski književni Nobelovac, povezuje moderni evropski roman i pripovjednu tradiciju Orijenta, a svojim političkim angažmanom i posreduje između Turske i Europe. Je li on jedan od najboljih puteva da uronimo u tursku kulturu? Orhan Pamuk svakako jeste u nas, a i u svijetu, najpoznatiji moderni turski pisac. Između ostalog, tome je pridonjela i Nobelova nagrada koju je primio za književnost 2006. godine. No ja bih ipak rekla da je njegova književnost, da su njegova dijela možda najbolji način i najbolji put da uronimo u svijet prave književnosti, u svijet dobrog romana, čija je zadaća između ostalog i da nam pokuša približiti svu kompleksnost naših života da nam pokuša objasniti neke dileme, strahove, obsesije, sklonosti s kojima se mi svakodnevno suočavamo i da nam da, dakle, kroz tu literarnu formu romana um, mogućnost da se s njima nosimo, da ih, dakle, prepoznamo kao vlastite. Jer roman više od bilo koje druge književne vrste stvara tu iluziju stvarnosti i omogućava nam prepoznavanje sa likovima. Um, Orhan Pamuk sebe zapravo ne voli zvati turskim piscem i često odbija te nacionalne atribucije. Vrlo često, mislim da je to čak i u našim medijima bilo, dok je gostovao u Hrvatskoj, ja nisam turski pisac, ja nisam predstavnik Turske. Ne zato što on Tursku ne voli, nego zato što sebe naprosto prije svega smatra romanopiscem i često u svojim autopoetičkim tekstovima se ima ističe da on pripada jednom imaginarnom svijetu književnosti. Njegovi sugrađani su više pisci svjetske književnosti, a ne toliko njegovi su Pa ipak mi ne možemo naravno negirati činjenicu kulture društva u kojem živimo, koje nas oblikuje, tako ni pamuk nije stvara u nekom vakumu, zrakopraznom prostoru i sigurno je obilježen i kulturom i društvom u kojem je staso i o tome on piše vrlo precizno, minuciozno, vrlo autentično na način na koji se i mi možemo kao stranci upisati i prepoznati. To je ono što ga čini univerzalnim svjetskim piscem. I onda bih opet zaključila da, jeste, ako želimo upoznati suvremenu Tursku, sve strahove, dileme, dvojbe koje muče modernog turskog čovjeka barem zadnjih sto godina, onda svakako vrijedi početi sa njegovim romanima. Spomenuli se dobio je Nobelovu nagradu 2006. No Hrvatska publika već ga je i prije upoznala. Dakle, i gostovao je na sajmu knjiga u Puli. Prevođen je. Jedno vrijeme je čak bio među najčitanijim autorima u našim knjižnicama, najprodavaniji u našim knjižarama. Da, to se zgodno poklopilo. Više je faktora pridonijelo toj njegove popularnosti. On je preveden Prvi put, čini mi se, 2001. ali s jezika posrednika. Prvi pamukov roman u nas preveden bio je Bijeli zamak, preveden je s engleskog. I imao je tako slabiju recepciju, a onda slijedi zapravo njegov ulazak na predstavljanje na velika vrata kada ga prevode profesor Ekrem Čaušević, utemeljitelj Zagrebačkog studija, Hrvatskog, dakle jedinog studija turkologije, i kolegica Marta Andrić koja je s njim započela tako i svoju prevoditeljsku karijeru. To je roman Zovem Se Crvena. On je objavljen šest godina po izdavanju izvornika relativno brzo u odnosu na recimo slabi tempo koji smo mi pratili tursku književnost i turske pisce. 2004 krajem godine on će gostovati na sajmu knjiga u Puli, sanjem knjige u Istri to će biti odlično medijski poprećeno Knjiga će dobiti, čini mi se, i nagradu za najbolju knjigu inozemnog autora te godine. Prijevod je nagrađen, hvaljen. I 2006. on će dobiti Nobela. To će svakako pobuditi veliki interes i naših izdavača koji su onda upratili da je on i u svjetskim razmjerima pisac koji dobro kotira. Do danas je, mislim, prevedeno desetak njegovih romana praktički sva njegova djela, što je jedinstven primjerak. I prate se, dakle, kako ih objavljuje, tako ih on, tako se i prevode. Recepcija turske književnosti u bivšoj Jugoslaviji je bila vrlo slaba, no u neovisnoj Hrvatskoj je osnovan je studij turkologije koji je iznjedrio u vremenu niz stručnjaka koji su u stanju prevoditi sizornika, kako ste rekli. I čini mi se da je posljednjih desetak, 15 godina nekako interes za Turke, za tursku kulturu u uzletu. Tome je sigurno doprinjela i Nobelova nagrada Orhanu Pamuku koja je skrenula pozornosti na druge pisce. A vjerujem da je doprinjela su možda i s punit tom interesu? Pa evo, da se vratimo na tu recepciju u Hrvatskoj, odnosno u bivšoj državi. Prva prevedena dijela s Turskog na Hrvatski, to je ovako možda zanimljiv kuriozitet, datira još od prije 100 godina. Postojala je, dakle, u prostorima, tada to je to još bila Kraljevina Jugoslavija i SHS, jedna grupa ljudi koji su znali orijentalne jezike, koji su imali jako dobre odnose i recepciju Turske i dosta su aktivno prevodili e, tada aktualne turske pisce ranog republikanskog perioda koji su dakle, objavljivali 1920-ih, 30-ih, 40-ih. To su relativno nepoznata imena, ali ti su prijevodi dostupni jel, u, u našim knjižnicama. I onda zapravo nakon drugog svjetskog rata to zamire, gotovo se ništa ne prevodi, možda na prste jedne ruke se mogu pobrojati objavljeni naslovi, što na sve jezike naše regije. I upravo zbog nepostojanja tih prijevoda stvoren je dojam da ta nješevnosti gotovo ni ne postoji. Dakle, nemate autore o kojima biste čitali i koje biste kritizirali, bilo afirmativno i negativno, dakle, gotovo nema nikakve ni recepcije, ni percepcije i to se mijenja, dakle, uspostavom nezavisnosti 91. Ne naravno odmah. Prevode se zbog dosta dobrih političkih odnosa tada Turske koja je među prvima priznala Hrvatsku, neka dijela, opet jezika posrednika, ali e, možemo reći da pravi početak datira recimo deset godina nakon utemeljenja studija Turkologije. On je utemeljen 1994. i Dakle, prije 27 godina je krenula prva generacija. I recimo deset godina nakon mi već imamo prvog prevedenog pamuka, dakle u koautorstvu profesor Čaušević i tada njegova bivša studentica, asistentica na katedri za turkologiju. I ono što je neobično e, i recimo dosta čini mi se rijedak slučaj na drugim ocicima da je profesor Čaušević sa velikim iskustvom nekako uzao pod svoje okrilje i oformio e, jednu e, prevodilačku radionicu dakle, u kojoj, unutar koje su stasale, stasale buduće generacije mladih turkologa prevoditelja. On je doista s njima radio, jedan na jedan prolazio kroz tekst i upravo stoga vi u periodu od dvije i četiri recimo do 2015. 14. svega deseta godina možete pogledati ili u knjižnicama imate nagli uzlet, barem dva desetak romana je prevedeno, koje ne potpisuje uvijek ista imena. Dakle, tu je sad već veći broj autora, prevoditelja u opticaju. To su vrlo dobri prevoditelji. Neki su izvrsni, neki su jako uspješni, neki se još uvijek afirmiraju. Ne prevode svi jednakim intenzitetom, ali da, ta sinergija da je oformljen studij, dakle imate institucionalnu bazu, gdje vi možete učiti jezik, književnost, upoznati se s kulturom i to vas onda kvalificira i daje vam kompetencije da onda suvereno i predstavljate tu književnost s jezika i izvornika našoj sredini. I to je doista sjajan primjer kako u relativno kratkom roku na stranu Nobelova nagrada, dakle uz kvalitetne prevoditelje, uz podršku koju su i izdavačke kuće i izdavači počeli dobivati za prevođenje s jezika i izvornika, vi imate veliki uzlet i naprosto ta jedna književnost o kojoj se ništa nije znalo postaje vidljiva, postaje prisutna. A od 2004. recimo do 2014. Pamuk je jedan od najčitanijih stranih pisaca. Mislim da ga u tim rekordima čitanosti jedino tuku Dan Brown, Dan Brown. i tada ultra popularni Harry Potter, ali to je opet jedan drugi tip književnosti s kojim je teško dakle, uopće ući u dvoboj. Kolektivne predođbe o Turcima uvelike su nastajale pod utjecajem osmanskih osvajanja u prošlosti. Koliko su te predođbe koje su, dakle, predođbe o nekim nasilnim osvajačima, o rušiteljima civilizirane kršćanske Europe i dakle, oni su se nekako širile kroz rano novovjekovnu književnost. Koliko su te predođbe preživile do danas? Kakve danas predođbe o Turcima prevladavaju? Pa svakako da se ta slika sad promijenila i da nije ista situacija recimo u devedesetima kad sam ja počela studirati turkologiju i e, susretati se sa iznenađenim i upitnim pogledima jel, e, svojih zemljaka zašto uopće studirati turkologiju. Danas je to e, bitno drugačije, to me je pridonjela jednim dijelom i je ova dobro predstavljanje književnosti, ali daleko više sa punice, dakle ove TV novele koje su preplavile. Ako je prvo desetljeće 21. stoljeća bilo desetljeće pamuka, kojeg je ipak čito jedan uži krug čitalačke publike s obzirom na relativno slabu čitateljsku publiku, onda je od drugo desetljeća, dvadeset 21. stoljeća, desetljeće Sulejmana Veličanstvenog i rekla bih suočavanje Hrvata sa tim osmanskim dijelom svoje baštine. Mislim da su ljudi bili iznenađeni. Jer ta percepcija koju smo mi imali da oni jašu sa mačevima, kaftanima, turbanima, da su nasilni osvajači, naglo se e, pokazala iskrivljenom. Dakle, suočili su se sa slikom Sulejmana koji i piše stihove, koji je jedna lirska duša, koji je između ostalog i zakonodavac. Sad kad sam spomenula zakonodavac, sjetila sam se da ipak, nažalost, postoje prežici i starih stereotipa. Relativno nedavno u našim medijima izišao je tekst na temelju znanstvenog rada jedna autorica koja tvrdi da je velik postotak mita i korupcije u određenim dijelovima Hrvatske, pogotovo vojno krajine, nasljeđe Osmalnija koji nisu poznavali zakone. I to je opet jedna zabluda koja nažalost kola i u 21. stoljeću, pa čak i latentno je prisutna u akademskoj zajednici. Evo, samo za informaciju, Sulejman veličanstveni je u nas poznat kao veličanstveni sultan, ali on zapravo u Turskom nosi pridjev kanuni, zakonodavac jer je to sultan koji u 16. stoljeću kao malo koji tada svjetski monarh izdavao ukaze i naredbe i reformirao je praktički zakonodavni sustav Osmanskog carstva. To je bilo iznimno uređeno carstvo. Biti u okvirima tog carstva značilo je živjeti jel, prema pravilima i propisima, prema, dakle poštivajući određene zakone. Hrvatska upravo u 16. stoljeću postaje dijelom jel, tog Osmanskog imperija tako da evo nažalost neki stereotipi i dalje postoje ali vjerujem da su velikim dijelom one negativne predođbe ipak ostale u prošlosti zbog sve veće prisutnosti turske ne samo kroz književnost ne samo kroz uh, sapunice i TV novele turski pisci gostuju turističke agencije su uh, dakle do nedavno poslovale turska nije više daleka egzotična zemlja vi možete ujutro sjesti na avion i tamo ste u podne. E, koliko je ta orientalno-turska kultura ostavila traga na hrvatske krajeve? Gdje možemo danas prepoznati te neke orientalne elemente? Pa, rekla bih, najvećim dijelom i u jeziku. Mi još jel, dobrim dijelom koristimo brojne turcizme za koje nemamo zamjenu je ekvivalenta u hrvatskom jeziku kako ćete reći bubreg ili papuča ili idem na treći kat dakle moram koristiti riječ turskog porijekla orijentalnog porijekla koja je preko turaka Osmanlija onda ušla u hrvatski jezik naravno u nekim regijama hrvatske ti su turcizmi i zastupljenje slavonija je znamo duže bila pod turskom upravom pa je ondje i u toj svakodnevnoj kulturi posebno u jeziku ostao taj orijentalni sloj ima još jedan važan sloj koji je, čini mi se, podzastupljen i slabije istražen, a to je graditeljska ostavština Turaka Osmalnija, kojom se, nažalost, jako mali broj stručnjaka bavi postoje, dakle, napori, ali još uvijek relativno individualni profesora nekih s arhitekture. Profesor Karač se, recimo, sustavno bavio istraživanjem osmanske baštine, graditeljske na tlu Hrvatske, ali praktički jako malo naših arheologa istražuje taj sloj naše povijesti. Da li je tu opet u pozadini ta, taj neki problem suočavanja s tim dijelom naše prošlosti? Zašto nam je problem tih 200 godina jel prihvatiti kao svoje nasljeđe i na isti način kao što smo rimsko nasljeđe jel prihvatili kao vlastito to je još jedno pitanje je li, za, za raspravu. Pisanje je u Turskoj i danas ponekad zapravo čin hrabrosti mnogo je pisaca i novinara završilo u zatvoru. Da, biti pisac u Turskoj nije samo profesionalno pitanje i ne iziskuje samo hrabrost, to je i političko pitanje i nekako pitanje vašeg opredjeljenja. Naime, pisci su od početaka moderne Turske bili izuzetno politički angažirani, pa čak rekla bih o onom prijelomnom razdoblju kada se Osmansko carstvo rušilo i kada se konstituirala nova republika sekularna Turska. Velik udio u izgradnji te nove Republike Turske odigrali su upravo intelektualci i pisci i zbog činjenice što je relativno mali sloj ljudi bio pismen. Dakle, nije se svatko mogao ni baviti politikom, pa je onda ta intelektual, intelektualna elita preuzela na sebe i ulogu um, svojevrsnog prosvjetitelja. Dakle, neko ko će narod prosvjetljiti, ko, ko, će, ga, ko će modernizirati i pokazati mu nove obrasce ponašanja, življenja i uvesti ga u novo doba. Dakle, oni su od samih početaka, još od kraja 19. stoljeća, imali to jedno breme na svojim leđima, kada se kasne osmalnije počinju okretati Zapadu, kada uviđaju slabosti u svom društvu, kada se otvaraju kulturnim utjecajima se Zapada i tu veliku ulogu onda opet igraju pisci, pogotovo romano pisci, manje pjesnici. I doista kad čitate biografije mnogih turskih pisaca i pjesnika i prozaista, pogotovo od recimo 1930-ih do pa čak i do danas, ali ipak u nešto manjoj mjeri, vidite da su jedan dio svog života proboravili iza rešetaka. Naime, Turska je dosta brzo već po utemeljenju Republike okrenula se socijalno angažiranoj prozi. Velik broj pisaca je pripadao, priključio s ovom ljevičarskom komunističkom bloku. Iako socijalizam nikad nije zaživio u Turskoj. Dakle, oni su uvijek bili opozicija. Većina intelektualaca i većina pisaca u Turskoj djeluje sa te lijeve pozicije. Odlaze recimo u Sovjetski savez na studij, vraćaju se i nastoje pokrenuti nekakve reforme. Pišu često pod pseudonimima, ali recimo imate slučaj nazima Hikmeta, jednog od najvećih turskih pjesnika 20. stoljeća, koji čini mi se preko 15 godina svog života prove u zatvoru da bi na kraju otišao u Moskvu. Oduzeli su mu državljanstvo, on je ekspatriran, umro je 63. i još uvijek je to dosta uzavrela tema u turskoj književnosti i u turskom javnom životu. Dakle, E, nije baš bezazleno zanimanje biti pisac pa i sam pamuk je bio predmetom jel, osude jer je previše otvoreno previše e, e, bez zadrške progovarao o raznim pitanjima recimo pitanje armenaca, pitanje kurda, iako se njima nije izrikom bavio u svojim romanima, ali čak i za recimo pitanje uvrede, turskosti, nacionalnog identiteta, to su mnogi zamjerali. I oni, Elif Šafak, su po istom tom članku ne znam kojeg zakonika bili optuženi i proganjani, ali nisu završili za rešetaka. Ipak je drugčija klima danas na početku 21. stoljeća nego sredinom 20. stoljeća. Ali da, oni su u principu bili društveno angažirani pojedinci i kao takvi uvijek na meti vlasti. S uspostavom Republike 1923. promijenio se jezik. Dakle, provedene su te neke reforme europeizacije. Koliko je to sve utjecalo na samu književnost? Da, 23. je Turska postala Republika Turska, proglasila je nove temelje, ukinuto je Osmansko carstvo, sultan prognati, prognali su zadnje pripadnike jel, Osmanske dinastije i zemlje, otprilike slična revolucija kakva je bila jel, i u carskoj Rusiji kada su oni bježali i napuštali zemlju. Pismo se nije promijenilo 23. Govorili su praktički istim jezikom, ali 28. Ataturk odlučuje da osmansku arabicu, jer je osmanski i turski jezik bilježen arapskim pismom, dakle arabicom, da se ona zamijeni latinicom. I to je bio jedan događaj gotovo bez presedana u povijesti jezika i književnosti. Malo je možda primjera u bivšim sovjetskim stanovima koji su također mijenjali ne znam, čirilicu u latinicu ili arabicu u čirilicu nešto kasnije koji je stubokom izmijenio njihov odnos prema vlastitoj prošlosti. Dakle, 28. oni uvode tu tursku latinicu s ciljem da se opismeni što veći broj ljudi. Ali paradoksalno vi zapravo tada imate situaciju da je ogroman broj ljudi nepismen, jer oni tek trebaju učiti novo pismo. Osnovali su institut za tursko jezikoslovlje koji je imao zadaću, ne znam, ustvrditi da je turski najstariji jezik na svijetu, izvoditi nove riječi, kovati nove riječi koje bi mijenjale arapske, perzijske i druge strane riječi koje su bile ušle u osmanski turski jezik se naglo počeo mijenjati do te mjere da već generacijama koje su školovane 1950. i 60. je jezik iz 20. bio posve nerazumljiv. I dan dana zapravo Turci ne mogu čitati vlastite tekstove koji su tiskani prije 1928. Srećom u zadnje vrijeme dosta tih izdanja izlazi u adaptiranom latiničnom obliku, ali praktički njima njihova povijest strana. To je bilo jel, političko pitanje kako gotovo preko noći od Osmanske imperije, na, dakle ruševinama Osmanske imperije, izgraditi jednu sekularnu, modernu, proevropski orijentiranu laičku državu i kako se jel, um, um, otkinuti od tog nasljeđa koje je dugo njima predstavljalo teret i balast. I onda dugi niz desetljeća imate državu koja propagira taj antiosmanski diskurs i to je jedna tema o kojoj se ne piše, o kojoj se ne govori, o kojoj ne smijete dovoditi u pitanje. Pa onda donekle to objašnjava zašto je tako veliki interes za povijesne teme kad je taj strah jel, od povratka na staro minuo jel objašnjava se onda e, otkuda taj veliki interes i za osmanske povijesne romane, pa i na kraju krajeva za ove po popularne TV novele koje često tematiziraju e, neki period osmanske povijesti. Jel, Os Pamuka mi poznajemo između ostalog i kao pisa povijesnih romana koji su smješteni u osmansko razdoblje. To nije bila moderna tema. O tome niste mogli pisati prije 70, 80, 50 godina ali evo sad se iznova javlja taj interes i to je gotovo brend s kojim su oni ponosni i koji oni prodaju svijetu je status turkologije u svijetu i u nas i po čemu je ova zagrebačka katedra specifična pa dosta drukčiji status sada opet nego unazad nekoliko desetaka godina bolonja dosta stvari promijenila turkologija kao studij u svijetu, odnosno bolje reći u Europi ima dosta dugu tradiciju. Postoji nekoliko stotina godina kako su jeli, evropske zemlje razvijale diplomatske odnose s Turcima. Tako su otvarale uh, i katedre za učenje i izučavanje uh, turskog jezika, književnosti, povijesti. I to je uh, gotovo i cijelo 19. i 20. stoljeće, dobar dio 20. stoljeća, te su katedre, ti ocici bili jako filološki usmjereni. Naglasak je bio na izučavanju jezika koji nije indoevropski, koji je zahtjevan zalogaj, ali izuzetno zanimljiv, baš zato što je različit od svih jezika koje mi ovdje u Europi govorimo ili imamo prilike čuti u svakodnevnom okruženju. Zadnjih, recimo, nekoliko desetljeća, rekla bih da je to jedan globalni trend, ide se više zatim da se studiji, dakle, namjesto starih filoloških studija, formiraju kao arealni ocijeci, dakle, proučava se kultura, jezik neke regije, pa tako turkologije, barem na zapadu i u Americi, postoje unutar takozvanih bliskoistočnih studija. Mislim da više nitko ne koristi naziv orijentalni studij, ali zbog saidovog orijentalizma to je već anakronizam. Zovu se bliskoistočni studij, srednji istočni studij i unutar onda tih ocijeka se podučava turski jezik, književnost ili već neki aspekt. Naša turkologija je još uvijek jako filološki usmjerena, što se zapravo pokazuje više struko dobrim i korisnim, jer mi doista tijekom svih pet godina studija nastojimo i ustrajemo na, to, na tome da studenti vrlo solidno svladaju turski jezik koji je zahtjevan i težak. I možemo reći da oni na kraju svog studija imaju kompetencije u turskom jeziku otprilike B2, neki čak i više, ako jel, imaju priliku otići ili preko Erasmusa ili već tijekom ljeta na nekakvu ljetnu stipendiju usavršavanja jezika. I upravo to dobro znanje jezika im onda daje sjajnu bazu da se bave čime god žele. Oni mogu biti sa sjajnim znanjem jezika i stručnjaci ne znam, u diplomaciji, u ministarstvima vanjskih poslova, mogu se baviti književnim prevođenjem, mogu prevoditi jel, i serije, mogu se baviti konsekutivnim prevođenjem. Ima prostora i u znanosti, naravno. To je još uvijek relativno mlad studij, iako evo već ulazimo, uskoro ćemo napuniti i prvih 30 godina. Kakav je interes studenata? Evo uskoro su upisi. Pa interes je velik i to je e, odlična stvar. E, mi u prosjeku, e, odnosno to je naša kvota, primamo 30 studenata svake godine. E, prema listama koje nam dostavljaju na kraju upisa vidimo da se recimo za studij turkologije prijavi ili kao prvi, drugi ili treći izbor sve skupa između 150 i 180 budućih brucoša što pokazuje da zapravo mi biramo svakog petog odnosno šestog i to je odličan, odličan, interes. Dakle, kako ste se vi sami zaljubili u svoju struku? Koji vas je dodir s turskom kulturom obilježio? Pa ja sam htjela i zbog svog porijekla koja je iz Bosne, vjerojatno tu je neko pitanje otkrivanja vlastitog identiteta. Od uvijek sam htjela studirati orijentalne jezike. Na sredinom 90-ih tek se turkologija otvorila srećom jer sam razmišljala o tome ili da odem u Sarajevo, budući da u bivšoj državi studij orijentalnih jezika je postojao u Beogradu, Sarajevu, Skopju. Zagreb nije imao. Evo, moja je sreća bila da se studij turkologije otvorio i nisam mnogo ni dvojila. Ja sam zapravo htjela oduvijek studirati orijentalne jezike i to je bio moj izbor prvi. I evo sad na kraju emisije obrnimo malo perspektivu. Imate li kakvih saznanja kako Turci gledaju na Hrvate i postoji li nekakva recepcija hrvatske književnosti u Turskoj? Pa, dakle ako obrnemo perspektivu nije baš isti omjer snaga u nas se dosta, dosta stvari promijenilo i percepcija je mnogo bolja zadnja dva desetljeća turci također imaju određenu percepciju hrvatske književnosti no mnogo slabije prvo oni ne prevode tako mnogo a drugo u Turskoj još uvijek ne postoje ni katedre, ni ocijeci gdje vi možete učiti i podučavati hrvatski jezik književnost, pa čak ni bilo koji drugi južnoslavenski jezik koji bi vam dao do kompetencije da prevodite jel, književna dijela s ovih prostora. Tako da je broj školovanih, kvalificiranih prevoditelja jako malen. Znam da je na području bivše Jugoslavije te neke prijevode Krleže, Andrića, Radili su uglavnom makedonski Turci koji su bili dvojezični. Dakle, oni su znali srpsko-hrvatski i turski kao svoj materinje. Ali vi u Turskoj praktički nemate školovanih prevoditelja. Za govornike Hrvatskog to je jako zahtjevan poduhvat i zapravo trebao bi se raditi u suradnji s nekim. Iako je dosta velik interes. Dakle, neka dijela um, nije zanemariv interes. Neka dijela su prevedena s jezika posrednika. Recimo, Predrag Matvejević je svojedobno prevođen jel, iz talijanskog, iz francuskog. Ivo Andrić je dosta, dosta prevođen i čak 5-6 izdanja je njegova nadrinićuprija doživjela. Isto s jezika posrednika ima nekoliko prijevoda. Prevodi se više. Ja moram priznati da ne pratim tako aktivno tu recepciju, ali nije usporediva sa ovom koju mi imamo. I recimo mi smo do sada čak i u sklopu ovih festivala knjiga imali u više navrata predstavljanje turske turske književnosti, nekolicine pisaca. Hrvatska nije imala još takvih prilika da predstavljali su se pojedinečno neki autori u okviru nekih prevoditeljskih projekata, tribina, ali nije bilo tako jedno Jel, sustavnije prevođenje suvremene hrvatske književnosti u Tursku u okviru nekih njihovih sajmova. No, evo, nedavno je preveden roman Ivane Šojat Ezan, dakle roman koji prati sudbinu žrtve Danka u krvi. Uh -huh. Biće zanimljivo pratiti kako Turci čitaju takav roman. Vama, Azra, najljepša hvala što ste gostovali u emisiji Arta Hvala vam na pozivu.